Tako je u sklopu akcije Manje oružja, manje tragedija u vremenu od 1. siječnja do 31. lipnja predan 351 komad vatrenog oružja, automatsko, rasprskavajuće, dugo i kratko, 7700 komada streljiva za dugo oružje i 1,4 kg eksploziva. Manje je to nego prošle godine u isto vrijeme, ali pokazuje da ilegalnog oružja još ima po privatnim kućama, što svakako nije dobro. Radi usporedbe, u 6 mjeseci prošle godine predano je 811 komada vatrenog oružja, 17670 komada raznog streljiva za dugo i kratko oružje i 23,5 kg eksploziva. Policija je imala uspjeha u hvatanju i rješavanju nekoliko drskih krađa, čiji su počinitelji zadnjih nekoliko mjeseci zadavali glavobolju i samoj policiji, ali i građanima. Naime, uhićen je 18-godišnjak koji je u 8 slučajeva krao nakit trgajući ga ženama s vrata. Riječ je o Brođaninu koji je prvo ovakvo djelo počinio još u travnju. Uhićen je 23.7. Dakle, oko 15.50 na isti način je prišao u Gupčevoj 52-godišnjoj ženi s leđa, otrgnuo joj je nakit s vrata i dao se u bijeg. Vrlo brzo, nakon sat i pol, uhvaćen je. Kod njega je pronađen otuđeni nakit koji je oduzet i vraćen oštećenoj ženi. Inače, žene koje su oštećene na ovakav način u dobi su od 52, 55, dvije žene u dobi od 58 godina, 60, 73, 76 i 77 godina. Zaista bih zahvalio ovom prilikom građanima koji su pomogli policiji da se počinitelj pronađe, jer kao što vidite ukupno je počinjeno 9 kaznenih djela. Nažalost, to su sve gospođe u ozbiljnoj životnoj dobi koje su zaista oko vrata nosile uspomene, to su zaista uspomene koje njih, one nisu samo materijalna vrijednost, nego i puno više su od toga. I zaista mi je osobno drago da su ta kaznena djela razriješena. Isto tako, policija je razriješila i krađu goriva iz kamiona na odmaralištima uz autocestu. Ovdje se radi o gotovo organiziranoj skupini Rumunja koji su tijekom noći provaljivali u spremnike goriva i pretakali ga u svoje kamione. U noćnim satima parkiraju vozilo pored nekog drugog vozila. Evo, radilo se najčešće o vozilima srbijanskih registarskih oznaka, bosansko-hercegovačkih i slovenskih. Izvrše pretakanje goriva na način da imaju na svom vozilu ugrađene pumpe, imaju u alatu, znači, spremna crijeva i imaju škare za sječenje lokota. Ukoliko je rezervoar na tom drugom vozilu, znači zaključan, presjeku lokot, spoje to crijevo i iz vozila svoga uključe, znači, pumpu, pretoče gorivo u svoj rezervoar, nakon toga sklanjaju crijeva i napuštaju mjesto počinjenja kaznenog djela. Oni su u tom svom pohodu otuđili oko 2500 litara dizel goriva iz rezervoara teretnih vozila. Na takav način oštetili su vlasnike za nekoliko desetaka tisuća kuna. Ova kaznena djela riješili smo u suradnji sa policijskim službenicima policijske postaje Novska i policijske postaje Dugo Selo. Mi ćemo i u buduće provoditi kriminalistička istraživanja i neke druge policijske radnje kako bi spriječili počinjenje novih kaznenih djela i detektirali takva vozila, znači, koja sudjeluju u prometu. Provedbom nadzora prometa jednostavno ćemo nadzirati, jer znamo sada o kakvim se pumpama radi, da su one naknadno ugrađene i da u alatu faktički nose i ta sredstva izvršenja, te škare i ta crijeva. Policija nakon uhićenja protiv svih osumnjičenika podnosi kaznene prijave Općinskom državnom odvjetništvu u Slavonskom Brodu na okolnosti počinjenja 2 kaznena djela krađe i 3 kaznena djela teške krađe.